Ajde, Luka, idemo vidjeti hoće li se Gizmo igrati s nama u parku. Ovo je čudno. Da, tvoja mama nikad ne ostavlja otvorena vrata. Mama! Tata! Ovdje sam! Hej, što radiš? Gizmo! Miči mi se s puta! Luka, alarm nije bio uključen. Rekao sam, samo... makni se! E, sad je uključen. Otvori vrata! Odmah! Pokrenuo si sigurnosno zaključavanje. Neće se otvoriti sve dok policija ne dođe. Me gledate? Mi gledamo u lopova, kriminalca, varalicu i sigurno ćeš platiti za... Začepi! Vi mene poznajete, ne znate ništa o meni! Bogata obitelj, igračka robot, moderni laboratorij u bogatoj kući. Vi uopće ne znate tko sam ja i odakle dolazim. Jesi bio gladan? Ela, ne razgovaraj s njim. Jesi zbog toga provalio? Šta to tebe briga? Ja se zovem Ela. Kako se ti zoveš? Ela, što to radiš? Sigurno se bojiš. I ja se bojim. Ali možda je ovo bila samo pogreška. To što si ušao u kuću, sigurno postoji razlog zašto si ovo napravio. Nisam htio. Samo sam... Ugasite već jednom taj alarm! Ne mičite se! Drago mi je da su svi dobro. Da, možda bi svi trebali zaboraviti da se ovo uopće dogodilo. Ja ću to pokušavati ostatak života. Profesore, idemo unutra da uzmemo vašu izjavu i procjenu štete. Oprostite... Što će se dogoditi s dječakom? Zove se Borislavić i prije je već bio u problemima. Tako da ako podignete tužbu, postaće ozbiljno. Luka, jesi čuo ovo? Moramo reći tvojim roditeljima da on nije opasan. O čemu ti to pričaš? On je ušao u kuću. Ukrao je hranu iz kuhinje, zavezao me i tko zna što bi još uzeo da Luka nije došao. Moji sklopovi nisu programirani za ovo. Luka, ozbiljna sam. Ima nešto u vezi njega. Mislim da bi se mogao promijeniti kada bi dobio priliku. On je lopov, Ela. I zaslužuje što god će mu se dogoditi. Super knjiga! O, ne. Luka, molim te, ja ću očistiti sve sam. Ali molim te, daj da ostane samo ovaj put. Vodim vas da svjedočite čudesnoj promjeni jednog od najopasnijih ljudi. Ok, dovoljno sam vidio. Idemo natrag. Gizmo, što kaže tvoj super skener? Gdje smo ovaj put? Prema mojim geosenzorima, definitivno nismo ni blizu kuće.
Izgleda da smo sletjeli u drevni grad Jeruzalem. I godina je... Ok, baš si mislim. Ovo mora prestati. Uhvatite ih. Otišli su onim putem. Niz tu ulicu. Požurite, slijedite me. Ko nas ovo lovi? Savli Starza. Gizmo, sakri se pored onih posuda. Eno ih tamo. Uhvatite ih i zatvorite te Isusove sljedbenike. Pretražite svaku kuću. Ja! A, divno. Opasnost, uzbuđenje i novi cipele. Ja sam Kaleb. Ne morate se brinuti. Ananija je ovdje. Drži stražu. Zašto se svi skrivate od tog Savla? Mi slijedimo učenje Isusa iz Nazareta i to je razlog što naši vođe iz hrama misle da smo napustili Boga, ali nismo. Nema čovjeka koji nas više želi uništiti od Salva i Starza i ugasiti naše svjetlo. Dobro je da nas nije večeras uhvatio. Savla je bio tamo kad je gomila ljudi ubila Stjepana. Tko je Stjepan? Stjepan je bio vrlo poseban čovjek. Volio je Boga svim srcem svojim i bio je toliko sretan zbog poruke o spasenju koju je donio Isus. Stjepan je objasnio da je Isus ispunjenje Božjeg obećanja, savršena žrtva. Puno bolja od ovaca i bikova koje je naš narod žrtvovao. Ali svaka riječ ljubavi samo je još više ljutila njegove tužitelje. Stjepan je bio ispunjen Duhom Svetim, oprostio svojim neprijateljima čak i dok su ga kamenovali. Pogledajte, vidim otvorena nebesa i Isusa kako stoji s desne strane Bogu. Gospodine, oprosti im ovo što čine. I Savle je bio tamo i hrabrio ih da kamenuju Stjepana. Uskoro pokušat će zaustaviti svakog Isusovog sljedbenika. Išao je od kuće do kuće i hvatao ljude. Odvlačio ju u zatvor svakoga, čak i žene koje su vjerovale u Isusa. Ananija! Stražari! Savle je možda s njima. Svi morate ići u moju kuću u Damask. Tamo ćete biti sigurni. Luka! Dolje! Ovo je jedno od njihovih skrovišta. Otišli su. Nastavite tražiti. Ne mogu biti daleko. Vjerujem da pokušavaju pobjeći. Putuju iz Judeje, kroz Samariju i Galileju, pa sve do Sirije. U Damasku je uporište tih Isusovih učenika. Trebam vaše osobno pismo za vođe sinagoge u Damasku.
u kojem tražite njihovu podršku, kako bi već jednom mogao stati na kraj ovoj bolesti. Ti, Isusovi sljedbenice, ne poštuju Mojsijev zakon. Napisat ću to pismo. I pomoću njega ću očistiti Damask za tjedan dana. Nadam se da su Luka i Ananija uspjeli pobjeći. Pratim svoje skenere koji očitavaju sve prerađene fosforne kristale u krugu od 100 km. A možda nisam bila u školi kad smo učili fosforne kristale. Kakve to veze ima s Lukom? Njegov ručni sat ima u sebi prerađene fosforne kristale kakvi se ne mogu naći na ovom području ili vremenu. Wow! Znači, ako slijediš kristale sata, slijediš Luku? Izgleda da su Luka i njegov sat stigli u Damask. Ananija je sigurno uzeo konje i išao prečicom. Vozač nastavlja dalje do Nazareta, ali mi moramo ići prema sjeveru još nekoliko dana. A možda i manje ako uspijemo naći prijevoz. To je Savle! Sebi nanosiš bol. Tko si ti, gospodine? Ja sam Isus, koga ti progoniš. Ali ustani i stani na svoje noge. Jer zato sam ti se i ukazao da te postavim slugom i svjedokom kako onome što si vidio, tako onome što ću ti tek objaviti. Izbavit ću te od tvog naroda i drugih naroda kojima te šaljem da im otvoriš oči. Pa se obrate od tame k svjetlosti, od vlasti Sotonine k Bogu, te povjeri u mene, prime oproštenje grijeha i baštinu među posvećenima. Ja... Savle, jesi li dobro? Ja ne vidim. Ja sam slijep. Vodite me u Damask. Isus mi je progovorio i poslušat ću ga. Zapovjedio mi je da govorim svom narodu i pokažem im njegov put. Sigurno je jako udario glavom. Vi ga odvedite u Damask kao što traži. Ja ću se vratiti u Jeruzalem. Veliki svećenik sigurno neće biti oduševljen. Ananija će biti zaprepašten kad ovo čuje. Ananija, zabrinut sam za Kaleba i moje prijatelje. Već su prošla 3 dana. Imaj vjere, Luka. Bog nas čuva. I on ne spava dok tvoji prijatelji putuju ovamo. Baruch ata Adonai Elohe Melech. Ananija. Evo me, gospodine. Ustani i idi u ulicu koja se zove Prava, pa u Judinoj kući potraži čovjeka iz Tarza,
zvanog Savle. On je upravo u molitvi. Imao je viđenje tebe kako mu ulaziš i polažeš ruku na njega da bi opet progledao. Gospodine, od mnogih sam čuo za njega i kolika je zla nanio tvojim svetima u Jeruzalemu. Idi. Ja sam ga izabrao da donese moje ime svijetu. Prema mojim skenerima, Luka bi trebao biti upravo... Oho! Evo, Gizmo! Luka! Uspjeli ste! Gdje ste bili? Luka, nećeš vjerovati što se dogodilo! To je bio Savle! Naletili ste na Savla? On je ovdje u Damasku! Ananija! Luka, on je sad drugi čovjek! Ananija, Savle nas je slijedio! Da, idem se sada naći s njim. Što to govoriš? Bog mi je rekao da je Savlovo srce promijenjeno i da je imao viđenje. On čeka moj dolazak. Ali to je nemoguće. Nitko tako loš ne mijenja se samo ovako. S Bogom nije ništa nemoguće. Ko je to tamo? Savle, gospodin Isus koji ti se ukazao na putu, poslao me da progledaš i da se ispuniš Duhom Svetim. Gospodin mi je rekao da ćeš doći k meni i ovo učiniti. I što još čekaš? Ustani i krsti se, operi se od grijeha i zazovi ime Gospodnje. Srce se promijenilo. Prije sam govorio loše, vrijeđao i progonio. Ali Bog mi je pokazao milost jer ga nisam poznavao. I sve te stvari sam radio u neznanju. Ti si bio dio grupe koja je ubila Stjepana, mog prijatelja. Da, bio sam tamo. I hrabri one koji su ga kamenovali. Ali Stjepanove riječi dok je umirao, progone me od tog dana. Gospodine, oprosti im ovo što čine. Sada ja tražim taj isti oprost od svih onih koje sam progonio. Ja ti opraštam. Zar to nije Savle iz Tarsa? Sad priča o Isusu. Prošle godine je priveo moju obitelj u Jeruzalem. Ne slušajte ga! On je prevarant! Molim vas, ne razumijete. Isus je došao na svijet da spasi grešnike. Od njih sam prvi ja. Ali postigao sam milost upravo zato da na meni prvome Krist Isus pokaže svoju strpljivost. Za primjer onima koji će vjerovati u njega da postignu život. Vječni. Dolaze vojnici kroz gradska vrata! Traže Savla! Dolaze! Bježi! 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 Trči!
Moraš pobjeći. Ti tamo! Gradska vrata su zaključana. Pretraživat će kuću po kuću. Ananija, imam plan. Tko će sa mnom? Stražari uglavnom traže na zapadnoj strani grada. Idi i budi veliki glasnik ostalim narodima i širi riječ našeg gospodina. Hoće li biti dobro? Vjerujem da Bog ima vrlo poseban zadatak za njega. Pripremi svoje srce, Kalebe. Bog i za tebe ima veliki zadatak kad narasteš. Moraš biti spreman kad tvoje vrijeme dođe. Tako je dobro opet biti doma. Luka, pogledaj! Dječak koji je provalio više nije u policijskom autu. Sigurno je pobjegao dok nas nije bilo. Meni je bilo dosta potjera za jednu noć. Ostavi neka ga policija nađe. Luka! Ela! A, tu ste. Mama? Dječak koji je provalio... Dođite sekundu u laboratoriju. Mama, nisam bio u pravu. U vezi s čim? Onog što sam rekao, u vezi njega, svi zaslužuju priliku. Ja mu opraštam, mama. Čudno. Baš nas je zamolio da mu oprostimo ako možemo. Onda je na pravom putu. Na putu za gdje? Možda za neki poseban zadatak za koji ni ne zna da je odabran. Luka Quantum, ponekad me stvarno iznenađuješ. Odakle ti samo takvi odgovori?